Dobra večer svim gledateljima emisije Lipa moja Slavonija. Večeras donosimo kako je bilo na proslavi 25 godina kulturno-umjetničkog društva Ravnica iz Starih Perkovaca. Kulturno-umjetničko društvo Ravnica iz Starih Perkovaca proteklog je vikenda proslavilo 25 godina postojanja i predanog rada u čuvanju tradicijske baštine i folklora. Naša ekipa bila na ovoj velikoj obljetnici. Pogledajmo kako je bilo. Ravnica iz Starih Perkovaca svečanim je koncertom proslavio 25 godina svojega rada i djelovanja. Moram reći da sam zaista ponosan što sam predsjednik Kuda Ravnica, zaista riječ o jednom kudu koji jako, jako lijepo radi i u kojem se jako, jako lijepo radi. Potvrda za to je nekakvih 50-ak aktivnih članova u ovoj odrasloj sekciji. Imamo žensku pjevačku skupinu i imamo dječju sekciju folklornu u kojoj nekih 40 do 50 djece aktivno radi. Tako da je zadovoljstvo biti u jednom takvom kudu i načelo jednog takvog kuda kao što je Ravnica. Prilika je to bila da pokažu sve ono što su naučili tijekom godina. Tako su posjetitelji mogli uz plesove Slavonije vidjeti i koreografije drugih krajeva Lijepe naše, od Ražanca, Zagorja i Brača do Međimurja, Moslavine i Bunjevke. Thank you.
Za Ravnice su koreografije radili najeminentniji hrvatski koreografi. Evo, spomenut ću jednog velikog Branka Šegovića, spomenut ću gospođu Slavicu Moslavac, Alfu i Omegu, moslavačkog dijela folklora. Davor Dulić nam je radio Bunjevku. Najeminentniji stručnjaci sa područja Brodskog Posavlja, kao što je recimo Snježana Misoni, kao što je Dragan Dražić, Mirko Damjanović ili danas naš Robert Adrić. I pokazat ćemo ovo sve, dakle, koreografije koje imamo, bit će to nekakvih 6-7 koreografija, plus naravno Slavonija, jer, pa Bože moj, Slavonci smo. Na koncert su došli gosti. Svojim plesovima predstavio se Kučo, Kadija iz Ivanovaca, Zelčina i Marjančaca, no i veliki prijatelji Fabi Slavonskoga Broda. Ciljano Fab, zato što je folklorni ansambl Broda. Tijekom ovih 25 godina imali smo fantastičnu suradnju sa folklornim ansamblom Brodom, ali moram reći da je folklorni ansambl Broda bio na prvom našem božićnom koncertu 27. prosinca 1994. godine. I htjeli smo zaokružiti ovih 25 godina sa onima koji su bili. Baš mi je drago da su nam došli veterani Faba. Deški i cure, odnosno sad su to već ljudi i snaše, koji su bili na tom prvom koncertu. Vjerujem da će se vrlo rado osjetiti kako je to bilo tada u Perkovcima, a evo nakon 25 godina doživjet će to ponovno ono što su doživjeli prvi puta u Perkovcima. Puno toga se promijenilo, promijenilo se nekoliko generacija u Kudu, ali se promijenila i financijska situacija. Nekada je bilo puno lakše doći do sredstava i novaca, danas je to puno teže. Međutim, unatoč tome imamo dobre rezultate u zadnjih, recimo, evo, 4-5 godina. Mogu se pohvaliti, u zadnjih 5 godina 3 puta smo bili na državnoj smotri izvornog folklora, jednom smo bili na državnoj smotri koreografiranog folklora, tako da bez obzira na tu financijsku situaciju trudimo se koliko god možemo da nastupimo na što više smotri, da budemo što kvalitetnije na kraju kraja. Čestitke su došle iz općine Vrpolje, gdje ističu kako je zahvaljujući nastupima diljem zemlje KUD postao prepoznatljiv ne samo u ovim krajevima. Do 30 nastupa godišnje bude, što velikog KUD-a, kako mi kažemo, odnosno odrasle folklorne sekcije, što ženske pjevačke skupine, a evo u zadnje vrijeme i naša djeca. Imali smo jedan prekid od jednu godinu dana rada sa dječjom skupinom, ali smo shvatili da bez djece ne možemo i opet imamo dječju skupinu jer ona su nam budućnost. Ja želim ovim putem, znači, čestitati 25. obljetnicu rada i djelovanja Kulturno-umjetničkog društva Ravnica. I moram reći da sam ponosna i dična što i općinu Vrpolje predstavlja jedan KUD koji je prepoznatljiv ne samo, znači, u općini, u županiji, već je prepoznatljiv i u Slavoniji, znači našoj županiji, Brodsko-posavskoj, isto tako u lijepoj našoj Hrvatskoj. Što se tiče KUD-a, znači, njihove manifestacije, obilježavanja, putovanja, odnosno njihov rad
u potpunosti podržavamo, pomažemo financijski i na svaki drugi način, jer kažem, oni su jedna budućnost, oni drže i čuvaju tradiciju, kulturnu baštinu ovog našeg kraja, znači našeg sela, naše općine, odnosno naše Slavonije. Proslava 25 godina djelovanja posebno je događanje za one koji su u Kudu od prvih dana. To vam je bilo tako, rodila se ideja da bude i Kud u Starim Perkovcima i krenuli smo sa tim nečim novim, pod navodnicima, za nas i krenuli smo sa kraljicama Ljelje su bile koje je postavila gospođica Snježana Misoni i koje smo, ja mislim, kvalitetno i dobro odradile uz njezinu pomoć. A ona je tu sa svojom bezuvjetnom podrškom i danas. Danas sam baš ponosna i sretna kad sam došla ovdje ponovo nakon 25 godina, jer ja sam, kažem, u samim početcima bila ovdje u društvu, jer kažem, kratko vrijeme, ali su mi ostali u to, kada sam bila, bilo mi je prekrasno raditi s njima i sada kad vidim da i dalje jedan dio tih plesača koji su plesali u to vrijeme i plešu i danas, a i njihova djeca sada plešu. To je, dodaje, svrha kulturno-umjetničkih društava. Svoje umijeće pokazala je i dječja sekcija Kuda Ravnica. Samo nemoj, samo nemoj, Boga nema šta. Upravo njima, smatraju stariji članovi, valja ostaviti važnu poruku. Da je to jedno lijepo druženje i lijepo skup mladih i starih i da oni mogu puno naučiti od nas starijih samo ako hoće. To je sve što smo za vas pripremili u današnjoj emisiji Lipa moja Slavonija. Hvala vam što ste danas bili s nama. Vidimo se ponovo i idući tjedan. Do tada, doviđenja.